Evo ovako, prvo ćemo stisnuti snimanje, jel? Znači, večeras ću ja održati ovaj webinar, tako da se naš regionalni lider Balint može malo odmoriti. Drago mi je što vidim da će biti i on prisutan ovdje kao slušatelj, pa ćemo vidjeti poslije kakve će biti kritike. Ili pohvale možda, ko zna. Tako da evo, možemo krenuti polako, za one koji me još ne znaju, moje ime je Nikica Cvitanović, iz Zagreba sam, ekonomist, smjer poslovne informatike u struci, a u Skywayu sam već negdje preko godine dana i mislim još dugo biti tu aktivan u ovom projektu, jer se nadam i vjerujem da će to još jako dugo trajati. Večeras ću vam predstaviti Skyway projekt, pa možemo polako i početi. Evo, piše gore, Skyway, nova generacija transporta. Što je znači Skyway? Pa Skyway je jedna nova tehnološki i na mnoge druge načine naprednija generacija transporta, koja se razvija već više godina i za sebe ima desetljeća znanstvenih istraživanja i studija. To je, mogli bismo reći, revolucionarna tehnologija prijevoza putnika i roba ili tereta koja se odvija na visini i koja predstavlja značajno jeftiniji, brži, sigurniji i ekološki daleko čišći i napredniji sustav prijevoza. Također ga odlikuje i vrlo moderan dizajn, kao što ćemo vidjeti u ovim sljedećim slajdovima. Sadrži brojna napredna tehnološka rješenja, koja su mnoga patentirana, zaštićena, objedinjena unutar ukupnog sustava. Karakteristika je da se bitno smanjuje zagađivanje okoline i glavni cilj, naravno, i štetno djelovanje na okolinu, bitno štedi prirodni prostor, zauzimajući dosta manji prostor za jednak kapacitet transporta u odnosu na danas postojeća i korištena rješenja. I evo, u narednim mjesecima i godinama koje su pred nama, očekuje se daljnje uvođenje ovog načina transporta po cijelom svijetu, u svakoj državi i u svakom gradu, kako to u Skywayu vole reći. Ovdje, na ovom drugom slajdu, vidimo i glavnog i odgovornog čovjeka za sve ovo o čemu pričamo. To je Anatolij Eduardović Junicki, ili glavni čovjek Skywaya, izumitelj, inovator, ruski znanstvenik, glavni konstruktor. Vidimo ovdje lider u dva projekta u Ujedinjenim narodima, vlasnik više od 140 patenata, 18 monografija, 200 znanstvenih radova, kvalificirani izumitelj, dakle, jedna izuzetna osoba koja je svojim cjeloživotnim radom omogućila da smo došli do ovog projekta i do ove razine na kojoj se sad nalazimo u Skyway projektu. Osim toga, primio je puno nagrada, znači ruski sajam sa 2 zlatne medalje, projekt godine, nagrade u sektoru prometa, 3 zlatne kočije, to ćemo malo kasnije još nešto reći, oznaka kvalitete, ruski brend i tako dalje, ima toga jako puno. Evo ovdje vidimo, znači, jedna od tih nagrada, ovako jako zanimljiva i lijepo izgleda, znači zlatna kočija. To je nagrada za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji, koju Skyway osvaja već po treći put, znači ima 3 takve nagrade u svom vlasništvu. Zatim ovdje vidimo da su tu i brojni certifikati sigurnosti i razno razni drugi certifikati koji se svakodnevno dobivaju i postižu u kompaniji. Ovdje imamo i razne patente, znači i dozvole koje omogućuju zaštitu i tehnologije i ostale zaštite, znači, koje su potrebne u jednom ovakvom projektu. Znači, sve je dokumentirano, zaštićeno, patentirano.
na svim razinama. Ovdje imamo certifikat za registraciju. Vidimo da se ti patenti, znači, trebaju dobivati po različitim državama, kao što su Bjelorusija, Japan, Kina, Australija, EU. To su te možda najinteresantnije. Bjelorusija je matična država, a ove druge su, znači, jako interesantne jer su velike i snažne, a neke od njih vole i kopirati određene tehnološka rješenja, pa je potrebno zaštititi se na vrijeme i naravno zadržati određenu prednost, jer nakon nekog vremena sigurno da će se pojaviti i neke kopije, ali tada to nama više neće biti nikakva opasnost. Ovdje vidimo i Viktora Baburina u društvu jednog od čelnih ljudi Privredne komore Bjelorusije, gdje je SkyWay došao među najkvalitetnije i najbolje kompanije Bjelorusije i samim tim ima članstvo u Privrednoj komori Bjelorusije. Idemo malo vidjeti zašto je SkyWay potreban državama, zemljama, nama ljudima. Pa evo, vrlo jednostavno se ovdje piše, jel? Znači, potrebno nam je samo oko polovica sredstava za izgradnju u odnosu na klasičnu željeznicu, dakle jeftinije. Potrebno je također samo oko polovica sredstava za održavanje takve infrastrukture. Može se očekivati brzi povrat uloženog, što je investitorima uvijek interesantno i važno. Bitan je i važan je zato što je 4 do 5 puta brži nego klasična željeznica, a maksimalna brzina koju može postići na ove međugradske brze linije je i do 500 km na sat. Ima rješenja i za više, znači i do 800 km na sat, ali naravno to treba sve certificirati i onda će jednom biti i te brzine. Neovisan je o vremenu, može se koristiti čitave godine, pogodan je za ekstremne uvjete, pustinje, velike hladnoće, razne znači, konfiguracije terena i ono što je vrlo bitno, pokreće se sa obnovljivim izvorima energije, dakle na električnu energiju, s tim što znamo da sami izvori električne energije mogu biti prirodni i obnovljivi, kao što su to vjetroelektrane ili sunčana energija, solarne ćelije. Zatim, vrlo je bitno da je ekološki i potpuno je tih, 60 do 65 decibela, što zaista ne predstavlja nikakvu buku i samim tim ni smetnju okolišu, ni ljudima, ani životinjama koje se tu nalaze u blizini. I ono što je možda najvažnije, iako je ovdje na kraju spomenuto, to je zato što je sigurniji prijevoz od bilo koje druge vrste prijevoza, ne može doći do sudara, postoje dvije trase, dvije linije, dvije šine, jedna ide u jednom smjeru, druga u drugom, automatski je, kompjutorski regulirano i osigurano da se ne mogu dva vozila približiti na bilo koju udaljenost koja bi bila opasna, i na taj način u stvari je sigurnost na najvišoj razini, na to se jako puno vodilo računa, upravo da sigurnost bude na najvišem nivou. Vidimo naravno da imamo više kategorija prometa i vozila, znači tu imamo gradski promet, to je Unibus i Unibike, vozila Unibus i Unibike koje su konstruirani za gradski promet, mada mogu oni djelovati i vangradski ili aerodromski promet između gradova i aerodroma. Brzina je do 150 km na sat, kapacitet kod Unibajka 1 do 3 osobe, a kod Unibusa do 168 osoba. Znači ima nekoliko, možda i više desetak i više izvedenica svakog od ovih vozila, u ovisnosti o potrebama i o situaciji samog projekta. Naravno, bezopasni, pouzdani, rješavaju problem gužve,
nema raskrižja, nema prometa u oba smjera i tako dalje. A možemo sad vidjeti, pošto imamo nekoliko izvedenica takvih unibajkova, onda ovako, samo da to pronađem. Evo, imamo znači unibike 1 do 3 putnika, pa imamo ovako nekoliko vrsta luksuznih, poslovnih, prostornih, to jest za prenošenje nekakvog tereta na nekakve duže relacije. Evo ovdje imamo malo te slike bolje prikazane, znači ovo je neki relaksacijski, vjerojatno se može i nekakva masaža dobiti na ovoj stolici. Pa onda ovo je za kufere, za putovanje na neka duža putovanja gdje možemo nositi nekakav teret ili prtljagu, malo veću. Pa onda imamo poslovno, za poslovna druženja, dok putujemo, sportski model, obiteljski, sa sjedalicom za dijete ili djecu. I vjerojatno ima još tih izvedenica, naravno ovaj univerzalni dio koji omogućuje i znači invalidima isto tako udobnu vožnju, ulaz, izlaz i sve ostale pogodnosti koje pruža unibike. Znači osim unibajka imamo i teretni program. Znači osim gradskog programa imamo i teretni program, tu je unikar za prijevoz sitnog materijala, pa onda imamo za prijevoz većih komada, specijalnih tereta, brzina isto do 150 km na sat može biti, potpuno bezopasan, također kao što vrijedi za sve, neovisno o vremenskim uvjetima. I ima isto tako jako puno izvedenica koje ćemo vidjeti kasnije u sljedećim slajdovima. I imamo kao treću kategoriju, kategoriju za velike brzine, to je Unispeed, kojih će isto biti nekoliko izvedenica ovisno o potrebama i različitim znači projektima gdje će se implementirati. Povezuje gradove, regije, države i kontinente. Brzina prva planirana do 500 km na sat, kasnije možda i više. Kapacitet do 500 osoba, razdaljena znači do 10.000 km može biti. Znači povezuje i kontinente. I ovo drugo vrijedi isto što i za ove druge dvije kategorije vozila. Evo ovdje imamo malo nekih stvari o tehnologiji. Znači to su kotači, oni su vrlo interesantni, u stvari bitan dio, mada su svi ti dijelovi bitni i vrlo pažljivo isprojektirani, iskonstruirani, svi patentirani, znači sve su to posebni patenti gospodina Junickog, ali ovdje vidimo dakle te kotače kako izgledaju, imaju tu povećanu sigurnost sa ovim bočnim dijelovima, oni su ujedno i elektromotori, tako da je u stvari najmanji gubitak energije, što omogućuje vrlo povoljnu vožnju, znači sa vrlo malim utroškom energije se dobiva nekakav maksimum. Zatim ovdje vidimo ovaj drugi element koji je bitan u ovom prijevozu, a to je znači šina ili nekakva tračnica, nazovimo je tako. Znači ona je u potpunosti drugačija, nova, idejno drugačije osmišljena da upravo zadovoljava svim ovim potrebama i svemu što Skyway može ponuditi. Tako da vidimo da je to jedno tijelo od čelika koje unutar sebe ima smjesu betona i gume koja vjerojatno umanjuje decibele, znači buku, a unutra se nalaze i znači fleksibilne ove šipke, negdje oko 100, čini mi se 60-140 tih čeličnih šipki koje se mogu istezati i zatezati. I u principu to je jedan izum koji upravo onda dobiva one karakteristike koje su potrebne da bi Skyway bio ono što jest. Evo ovdje vidimo i uživo. Znači to je jedna trasa koja je sagrađena u ekotehnoparku. Mislim da je oko 400 metara za sad u početku. I ovo dolje mogu prolaziti ispod na ovoj donjoj znači tračnicama Unibike i Unibus. To je znači za ove manje brzine do 150 km na sat, a ovdje gore iznad će prolaziti Unispeed. Unibus je tu već bio i testiran,
do brzine od nekakvih 105 km na sat na ovoj dionici, znači i zaustavljanje, kočenje i postizanje te brzine. I ovaj dobio je certifikat, znači pod maksimalnim opterećenjem od otprilike 3,5 tone, znači sve to mora biti certificirano, tako će biti i za sva ostala vozila i za svu ostalu tehnologiju, za koju je već za jedan veliki dio toga jako puno certifikata već napravljeno. Evo, idemo dalje. Naravno, rekli smo da će se sve to pokretati sa obnovljivim izvorima energije, pa je tu jedan primjer kako bi to trebalo izgledati. Znači, bit će toga tu više, bit će tu nekoliko vjetroelektrana, ali ovo je jedan primjer. Znači, u ekotehnoparku gore je vjetroelektrana, dole su ove solarne ćelije, znači koje će stvarati energiju pomoću koje će se kretati ova vozila. Ovdje imamo teretni program, znači imamo nekakve palete koje se na vrlo jednostavan način mogu utovariti i vrlo brz način, tako se može dosta velika količina transporta ostvariti, to je dosta velika količina tereta u određenom vremenu. I naravno oni su već na svojim, znači vodilicama, na svojim šinama i iz nekakve proizvodnje idu na neku trgovinu ili na neko ciljano mjesto gdje već trebaju stići. Teretnog programa isto ima 15-16 vrsta, vjerojatno će ih možda biti i više koliko god bude bilo potrebno da se osmisli prema potrebama različitih vrsta tereta. Ovdje vidimo znači neke od izvedenica koje idu recimo iz tvornice i dalje prema svom cilju. Ovo ovdje je prikaz jedne stanice. Aha, malo je pobjeglo. Evo, malo su mi se nešto zbrškale ove slike, nema veze. Znači sad smo opet tu. Ovako, znači ovdje imamo jednu stanicu kako bi ona izgledala. Gore imamo unibuseve koji su za gradski promet. Ovdje malo niže je znači trasa Unispeed koja povezuje gradove i međugradski promet do 500 km na sat. U ovoj jednoj znači ovakvoj zgradi vidimo da okolo može biti i zelenila. Ovo su sad oni tako osmislili kao primjer, vjerojatno može biti različitih arhitektonskih rješenja. I naravno da unutar ovoga mogu biti nekakvi i restorani, kafići, mjesta za odmor, možda shopping, nekakve trgovine i tome slično. Evo, ovdje vidimo isto tako nekoliko izvedenica, ovo gore je jedna od izvedenica, ova gornja slika, to je jedna od izvedenica Unispeeda sa nešto manjim kapacitetom mjesta, mislim da oko 24. Ovdje ispod imamo najveći unibus sa 48 mjesta, znači za gradski promet, i u ovoj donjoj slici desno je unibike sa 2 mjesta. To je baš slika iz ekotehnoparka prilikom testiranja. A i ova druga od unibusa isto tako. Evo ovdje vidimo još jednu sliku Unispeeda, kako se stapa sa okolinom, dakle ni na koji način ne šteti toj okolini, ni na koji način je ne ugrožava. To su čvrsti stupovi postavljeni u ovu nekakvu jezerce, preko kojeg se znači nesmetano odvija promet, a da se pritom ne zadire nimalo u okoliš. I čak i vizualno to lijepo izgleda jako. Ovo je znači skica ekotehnoparka u blizini grada Marina Gorka u Bjelorusiji na površini od 35 hektara gdje se u stvari i rade sve prezentacije i testiranja ovih vozila i gdje dolaze brojne delegacije, sad im se više ne može pobrojiti ni broja vjerojatno, koji su zainteresirani jako da vide što se to tamo radi, koje su to tehnologije. Naravno zainteresirani su i potpisuju se već i brojni ugovori, o čemu ćemo malo kasnije više reći.
Još jedna slika iz Ekotehnoparka na testiranju Unibusa, to je gospodin Junicki, jedan veliki investitor, još jedan čovjek ili gost do njega. Ovo ovdje je naš regionalni lider Balint na slici, ali tu je bitno da prikazujem ovu sliku, znači za terete, za velike jake terete, pa je očito vidimo konstrukcija malo drugačija, malo snažnija, tako da može podnijeti i najveće terete koje eventualno treba prenositi od točke A do točke B. Evo ovdje još jedna izvedenica teretnog transporta. Znači, ovo je interesantno što se ovaj donji dio može otvoriti i onda se samo iskipa rasuti teret, dakle to je za rasute terete namijenjeno. Još jedan primjer uživo u Ekotehnoparku, znači jednog unibusa koji se nalazi, koji je ušao u stanicu. Vidimo ovdje, jako interesantan je ovaj gornji dio koji je u stvari kao neka antena, u stvari uređaj komunikacijski koji je povezan sa ukupnim softverom i sa, ajmo reći, nekakvim centralnim sistemom upravljanja i naravno među ostalim funkcijama onemogućuje i da se dva unibusa približe na više od 2 metra i znači u potpunosti osigurava apsolutnu sigurnost takve vožnje. Evo ovdje vidimo i jedan primjer unibusa manjeg sa 2 sjedeća mjesta i 12 stajaćih mjesta su predviđena. Zašto samo 2 sjedeća mjesta? Pa zato što kod ovakve izvedenice unibusa nije potrebno, jer kretanje od jedne do druge stanice možda traje minutu, možda manje od minute, možda 30 sekundi, tako da jednostavno nije potrebno da ljudi sjede, kao što i u liftu kad idemo, nije potrebno da imamo stolicu u liftu. Ja. Ali evo, ipak 2 sljedeća mjesta za one kojima je to potrebno. Ovdje opet imamo jedan unibike. Baš lijepo izgleda. To je isto sve u Ekotehnoparku. Evo, ovdje isto jedan unibike. Tu su naš Balint i Kristijan unutra, išli provjeriti da li to sve funkcionira i radi kako treba. I tako, možda su dobili želju da malo vrte ove pedale. Dakle, ovdje vidimo da postoji mogućnost da se u nekim tipovima unibajka vrte pedale koje će, kao na bicikli mogli bi reći, ali koje će generirati električnu energiju ili stvarati električnu energiju koja će se koristiti za pokretanje ovih vozila. Ideja je da oni koji budu željeli na taj način se rekreirati mogu čak i zaraditi neke novce ili možda coine, jer će Skyway, kao što već znamo, izdati svoju kriptovalutu, pa će se vožnje svim ovim vozilima moći platiti i u jednom modernijem obliku plaćanja, kao što su kriptovalute, znači u kriptovaluti Skywaya. To je jedna bliska budućnost koja nas očekuje, ali može se tako, jeli, naravno, i u ovom klasičnom standardnom novcu. Međutim, kažem, ko bude htio malo se rekreirati i stvarati taj višak energije, moći će zaraditi nešto tih kojina i sa njima kasnije možda potrošiti ih na nekim drugim putovanjima. Evo, ovdje imamo isto još jedan zanimljiv projekt Unitskog. To su luke. To su luke i i vidimo da u principu, ne da vidimo, nego on je osmislio te projekte s lukama na način da se puno jeftinije i jednostavnije, a ponegdje na nekim teškim terenima i na nekakvim otočnim skupinama nije ni moguće na drugi način, znači da se mogu izvesti vrlo jednostavno luke za utovar i istovar i povezati sa Skyway infrastrukturom. To su vrlo zanimljivi projekti koji će se sigurno još i razvijati i dorađivati i bit će jedna okosnica Skyway ponude.
za koji je već sada dosta zainteresiranih ljudi i država. Ovdje vidimo isto jednu lijepu sliku kako to izgleda uz obale rijeka. Imamo puno europskih gradova koje imaju ovako i šetališta i ovaj, uz velike rijeke. Uz velike rijeke. Ono što je tu važno da se ne treba ništa jako puno rušiti, razvaljivati ili uništavati postojeća infrastruktura. Vrlo se jednostavno mogu ugušiti ovi znači, stupovi i ovi ovaj. I postaviti znači čitava infrastruktura Skywaya i da se omogući uz ove pješake dole na obali da se znači vrlo jednostavno unibusevima ili unibajkovima može kretati iznad bez da se ometa bilo koga i bez da se narušava niti priroda, niti okoliš, niti vizualni izgled. Tako da je to dosta zgodno i primjenjivo u jako puno gradova. Ovo je recimo jedan primjer, isto tako jedna ideja, znači kako povezati kopno sa umjetnim ili prirodnim otocima, također sa Skyway trasama. Za takve stvari su najzainteresiraniji Dubai, znači Ujedinjeni Arapski Emirati i tu su već potpisani ugovori na oko 1,5 milijardi dolara. U sklopu čega se znači su uključeni i ovakvi projekti. Indija je jako zainteresirana također, ovdje vidimo na jednom, ovdje imamo stvari pametne gradove ili ekološke pametne gradove, Smart Linear City. Indija je jako zainteresirana za takve projekte, tako da je 4-5 kompanija došlo na jedan sajam i tu je Junicki primio jednu nagradu za ono što je izložio, znači za svoje ideje. Radi se o tome da se treba živjeti ekološki u skladu s prirodom. Ovdje imamo znači infrastrukturu Skywaya koji prolazi kroz ove ekološke, mogu ih nazvati tornjeve, u kojima može znači se mnogo toga realizirati u pogledu stambenih površina ili znači nekakvih konferencijskih stala, poslovnih zgrada i tako dalje, a okolo ljudi znači mogu živjeti u nekim manjim znači ekološkim mogli bih nazvati nastambama ili stanovanjima ili kućama koje će biti znači ovaj u potpunosti u prirodnom okolišu i bez zagađenja. Ovo su opet naravno ovaj Skyway se htio predstaviti i svijetu, tako da je vrlo često na svim svjetskim velikim sajmovima, jedan od njih je bio veliki Inotrans svjetski sajam u Berlinu, na kojem je bio i naš Balint. Ovdje gore vidimo da se rukuje sa drugim čovjekom kompanije, uvijek zaboravim njegovo ime, Viktor Baburin. Znači to je Viktor Baburin i on je odgovoran za, to jest on najviše radi na ugovorima i ugovaranjima projekata po svijetu. Ovdje je znači bilo to izložena su bila i vozila, znači i to se sve moglo vidjeti na sajmu u Berlinu. Ovo je sajam u Minsku, znači na domaćem terenu. Isto vidimo vrlo zanimljivo, posjećeno. Ovo je bio drugi sajam, nedavni sajam u Minsku također gdje je predstavljeno novo vozilo Unicar sa 48 mjesta, također za gradski promet, dakle ima jako puno tih izvedenica i sve ih je više. Opet mi se nešto tu poremetilo. Dobro, pa onda imamo Skyway na sajmu u Džakarti, Indonezija, koja tu nisu mogli donijeti vozila, nego su došli sa maketama i naravno sa katalozima i predstavljanjima, znači konferencijama koje su održali i tako dalje. Međutim, bio jako veliki interes i Indonezija je jako zainteresirana za, i potpisuju se ugovori znači, ovaj, za prihvaćanje i implementiranje Skyway tehnologije. Pa onda imamo jednu od najvećih izložbi transporta u Australiji,
AusRail Plus je također prisutan, bio prisutan i Skyway. Ovdje vidimo i bivšeg ministra transporta Južne Australije Rod Hooka kako se rukuje sa prvim čovjekom Skywaya Junickim u ovoj centralnoj slici. Na ovim dole slikama vidimo i našeg Balinta koji se upoznao i sa Junickim i sa Rodom Hookom. Rod Hook je znači jedan veliki prijatelj Junickog i on je dosta toga napravio i radi još uvijek da bi pokrenuli se projekti u Australiji koji su već u stvari jednim dijelom i krenuli, ali naravno ima tu puno još papirologije i svega što treba odraditi da bi sve znači bilo onako vidljivo kako mi to želimo i očekujemo, znači da se ljudi i Australci počnu voziti Skywayem po Australiji. Jako puno je tu planova, evo piše gore, Australija planira izgraditi oko 40.000 km Skyway dionica ili trasa, a u prvom planu je izgradnja dionica u vrijednosti od 57 milijardi australskih dolara. Tako. Ovdje imamo sad Indiju. Evo, samo ću kratko odgovoriti na ovo pitanje koje je postavio Vlado. Znači, nemam informacije o tome što je bilo na zadnjem sajmu prije neki dan u Moskvi, ali vjerujem da će ih vrlo brzo imati naš regionalni lider, pa će vjerojatno u sljedećim webinarima biti riječi o tome. Evo da se vratimo znači, na naš webinar. Znači, ovdje imamo Indiju, koja je u veljači 2017. u državi Jarkand već znači, potpisala tri projekta u vrijednosti od 926 milijuna dolara. Znači, Indijci su bili jako puno puta u Ekotehnoparku, puno delegacija je dolazilo i jako su zainteresirani preko 100 projekata, a možda i puno više će biti ovdje ostvareno. Evo, tu vidimo i kad su bili u Minsku, znači doručak sa predstavnicima Indije, to je ministar transporta Indije, Nitin Gadkari i delegacija koja je došla s njim. Ovo su isto tako nekakvi susreti. Zatim imamo upravo ono što smo spomenuli, znači Ujedinjeni Arapski Emirati i Abu Dhabi, znači potpisani projekti 1,5 milijardi dolara. Pa onda imamo znači, jedan od projekata koji je tu zamišljen je u stvari brza linija Unispeed od Abu Dhabija do Dubaija, gdje se sad vozi negdje oko 1 sat i 30 minuta. Po nekim procjenama bi to trebalo biti 12-15 minuta recimo, to bi bilo jako dobro. Evo, to je to. Zatim imamo stvarno zaista jako puno projekata, jako puno interesa. Ima u Turskoj, znači jedan projekt povezivanja skijališta sa, znači to je nekakvih 13, 14, 15 km ili ne znam, možda manje. Znači isto tako potpisan ugovor. Pa onda imamo u gradu Mogilev potpisane ugovore sa Skywayom. Tu je interesantno da nije privatnik investitor, nego gradska uprava, znači država. Ovdje vidimo sliku sa Dalaj Lamom, koji je pozvao, kad je saznao za Skyway, pozvao je gospodina Junickog da mu dođe u posjetu i da mu pojasni, objasni i izloži sve o Skywayu. Tako su oni imali taj vrlo prijatan susret, ovdje vidimo na tim slikama. I kao rezultat toga je potpisan ugovor za trasu koja će spajati obližnji grad sa sjedištem i rezidencijom Dalaj Lame koji se nalazi u sjevernoj Indiji, to jest u južnom Tibetu. Tu je dosta priroda, znači ima dosta planinskog dijela i malo nepristupačna, a budući da milijuni ljudi godišnje posjete Dalaj Lamu, onda je to jedno jako dobro rješenje za tako nešto i evo upravo to je zato i potpisano. Uskoro kad se dobiju sve te dozvole i kad trebalo bi krenuti i izgradnje.
Evo, ovdje vidimo kako to izgleda u Indiji, kad voze vlakovi, nekoliko kilometara na sat, ako mogu i toliko. Tako da, evo, mislim da slika sve govori, ne treba ništa dodati, ništa komentirati. Znači, Indija ima novaca, to je ogromna država, zemlja, milijardu i nešto ljudi, žele napraviti ekološki čist transport, to sam vidio i pročitao osobno u nekim drugim neovisnim glasilima, novinama, tražili su nekoliko desetaka ili stotina tisuća autobusa na električni pogon, tako da im ovakvi projekti kao što Skyway nudi su izuzetno zanimljivi, a budući da imaju izuzetno dobre odnose, mislim da će jako veliki broj projekata, jako veliki udio toga što Indija želi uložiti u prometnu infrastrukturu, da će realizirati preko Skyway. Evo, još jedna takva slika. Znači, 4,5 miliona kilometara dionica i trasa planira napraviti Indija. I Skyway će sigurno sudjelovati u jednom većem dijelu toga ili velikom dijelu. Više od 10 zemalja su napravili prednarudžbe, jako su zainteresirani, evo tu su nekakve cifre, iznosi, da se ne zadržavamo sad pojedinačno na svakoj, osim ovih tu je još i Urugvaj i Brazil, gdje su također bili Viktor Baburin i delegacije Skywaya i prezentirali Skyway tehnologiju, imali ozbiljne razgovore i dogovore. Do 1.9.2017. znači potpisano je preko 110 ciljanih projekata i dalje se, mogli bismo reći, svako tjedno potpisuju novi. Tako da nas čeka po meni svjetla budućnost u Skywayu. Ovo je bio evo, jedan presjek i tehnologije i potreba za prometom i nekakvih problema ekoloških i prometnih s kojima se susreće ili današnji čovjek i vidimo da Skyway tu nudi izuzetna rješenja koja su zaista zanimljiva velikom broju ljudi po cijelom svijetu i velikom broju ljudi i država, tako da nas tu po meni čekaju jako, jako dobre stvari i puno toga još u budućnosti. Ono što je bitno još reći evo nama na ovom webinaru, to je da mi imamo priliku preko Skyway Capitala biti i mali dioničari ovakvog projekta i to ćemo sad pokazati na koji način. Samo. Evo ga. Dakle, preko različitih paketa, ali evo prije nego krenem na ove pakete, zamolio bi još jedan put da mi potvrdite da li se dobro čujemo, da ne bi ja pričao, da me niko ne čuje. Dobro, evo Balint ti Kristijan me čuju, a i ostali. Ok, onda možemo nastaviti dalje. Znači, možemo... imamo mogućnost da preko Skyway Capitala kao kompanije grupacije Skyway, u sklopu grupacije Skyway, možemo odabrati neki od investicijskih paketa po našoj, znači, po našoj želji i mogućnostima, pa imamo evo, među ostalim znači, da počnemo sa Inotrans paketom, koji je vrlo interesantan paket, koji je u stvari najinteresantniji u slučaju da uplaćujemo preko 3000 dolara ili više, jer se uplaćuje u više puta, tako da prvi put kad uplatimo prvih 1000 dolara dobije se 90 tisuća dionica, znači diskont je 90 ili dobivamo 90 dionica po svakom uloženom dolaru, ali ako drugi put uplatimo u roku mjesec dana i u toku jedne faze, tada je diskont veći, znači 120, pa se za tih drugih 1000 dolara dobije 120 tisuća dionica. Ako i treći put, dakle, uplatimo paket Inotrans, dobivamo još veći diskont, 160, pa za tih trećih 1000 dolara se dobije 160 tisuća dionica. Također, za svakih sljedećih 1000 dolara, ako bi neko više investirao,
dobio bi svaki put za tih novih 1000 dolara 160 tisuća dionica i neki ljudi koji su se odlučili na taj nivo financiranja i su upravo koristili ovaj Inotrans paket čak i po 6, 7 i više puta. Zatim imamo ove VIP investment ili pakete malo veće vrijednosti, jednokratne pakete koji se plaćaju odjednom. Znači prvi je ovaj 5000 dolara, diskont je 120, znači 120 dionica po svakom uloženom dolaru, po jednom dolaru. To je ukupno 600.000 dionica u paketu. Zatim 10.000 dolara, diskont 140, 1.400.000 dionica. Pa onda imamo 25.000 dolara jednokratno, diskont 145, 3.625.000 dionica ukupno. I 50.000 dolara investicije, znači u paketu, diskont 160 i ukupna vrijednost 8, to jest ukupno broj dobivenih dionica 8 miliona. Zatim imamo i ove programe za djecu, gdje se može za maloljetnu djecu, praktički od kad su rođena pa do 18 godina, jel, kupiti jedan i drugi ovaj paket. Možda je tu neki malo, ne možda nego je, neki malo veći diskont, ali je potrebno napraviti dodatnu registraciju za maloljetnu osobu preko ID-a onog ko je znači punoljetan i ko kupuje paket. Pa ovaj, tu vidimo da imamo, to su paketi na rate u 9 mjeseci, investicija 65 dolara mjesečno ili ukupna investicija od 585 dolara. Diskont je 85 do 100, do 100 i ovaj, dobiva se 58.500 dionica. Također imamo i ovaj drugi, investicija 150 dolara mjesečno i ukupno se dobije 162.000 dionica. Zatim imamo ove pakete na rate koji su nešto manji, znači ovo su paketi na rate, nešto veći prvo, ovi gore, znači 500 dolara mjesečno u 10 mjeseci, ukupno 5000 dolara, 575.000 dionica se dobije, pa onda imamo 1000 dolara mjesečno, u 10 mjeseci ukupna vrijednost 10.000 dolara, diskont 135, 1.350.000 dionica, 2500 dolara mjesečno u 10 mjeseci, ukupne vrijednosti 25.000 dolara, 140 je diskont i to je ukupno dobio se 3,5 miliona dionica i 5000 dolara mjesečno, to je ono malo jače, 10 mjeseci, ukupna vrijednost 50.000 dolara, diskont 155 i ukupno dobiveno 7.750.000 dionica. Zatim imamo ove manje pakete, isto tako na rate, to je Start Senior Steady Business, znači ovaj najmanji 25 dolara mjesečno, tako da bude prihvatljivo i onima koji nemaju ovako visoke mogućnosti investiranja, znači 25 dolara mjesečno u 10 mjeseci, ukupna vrijednost 250 dolara, i ukupni broj dionica 18.750. Zatim, tu je bitno naglasiti da ovi paketi imaju bonus jedinice, pa se one dobiju na dva načina. Ili ako se prva rata uplati dvostrukom iznosu, ili ako se u roku mjesec dana nađu dvije osobe, upišu dva direktna člana ili osobe koje će napraviti investiciju jednog ovakvog paketa, znači dvije takve osobe. Mi možemo odabrati, znači na jednom, evo to mogu pokazati, ovako to izgleda sada na back office-u jer su malo promijenili, dakle samo su, jedan je popis, nisu dva, i onda se ovdje izabere da li je za dva puta investor, znači pronaći dva investitora koji bi bili spremni investirati u neke paketa i uplatiti svoje prve rate, ili izabrati ovaj gdje sa duplim plaćanjem prve rate automatski osiguravamo, znači, ove bonus dionice. I dobivamo onda ukupni broj dionica, u ovom slučaju 18.750. Evo, sad ćemo se vratiti nazad. Znači, rekli smo, to je 250 dolara ukupne vrijednosti, ovaj prvi start, i ukupni broj dionica 18.750, senior 50 dolara mjesečno,
400 dolara ukupna vrijednost, 32 tisuće dionica sa bonusom, 100 dolara mjesečno steady, 10 mjeseci, ukupna vrijednost 1000 dolara i ukupni broj dionica sa bonusom 95 tisuća. I na kraju imamo 200 dolara mjesečno u 9 mjeseci, ukupne vrijednosti 1800 dolara i 189 tisuća dionica ako se uključuje i ovaj bonus. To je to. I ovo što smo rekli, ovdje gore imamo Start Plus, Senior Plus, Steady Plus. To je u stvari isti ovi paketi koji sam sad već spomenuo. Samo se bonus postiže na način da se prva rata uplati dvostruko, a kasnije se znači uplaćuje po ovaj iznos koji je tu napisan. Znači potpuno druge stvari su isto i ljudi se najčešće odlučuju za takav, barem kod mene u mom timu, za takav način investiranja. Ako izabiru ovaj tip paketa, naravno. E sad imamo tu za partnere, to su paketi koji se mogu kupiti iz zarada, znači iz bonusa na back office-u i isto tako evo, točno piše znači koliko koji nosi i daje i koliko koji vrijedi. Inače sve ovo imamo na našim back office-ima, tako da se može sve tamo vidjeti i provjeriti. I imamo jednu tablicu koja također omogućuje da se jednokratno kupi određena količina dionica, praktički već od 15 dolara, ali diskont je jako mali, znači 20 ili jako mali, mali je u odnosu na ove druge, a možda i nije mali. Znači 20 dionica se dobije po svakom uloženom dolaru, pa je to ukupno 300 dionica i vidimo dalje se povećava taj diskont prema većim brojkama. Ovi manji znači paketi su manje isplativi od ovih koje smo rekli na rate, a ove veće vrijednosti znači evo ovdje točno piše koliko se dobiva, pa svatko može za sebe izračunati što mu najbolje odgovara. I vidimo da ovi investitori koji su malo veći, mislim preko 5000, dobivaju jedno drvo, jabuke, neku voćku ili tako nešto, zasađenu u ekotehnoparku, tako da evo, zauvijek ostaju tu zapisana njihova imena i znaju da imaju tamo jednu svoju voćku koja pripada njima. Ovo je certifikat koji se dobije nakon što se otplati u potpunosti određeni paket, potpis Evgenija Kudrjašova, direktora Skyway Capitala. U prvo vrijeme to izgleda ovako, može se naći na našem back office-u. A nakon nekog vremena, to je svakog petog u mjesecu, se to transferira u holding, znači u Skyway holding. I tada ovdje piše transfer ili da su sredstva prebačena u holding. Također možemo dobiti i pa može se vidjeti čim je napravljen taj transfer, on će biti vidljiv. Znači na istom mjestu, Milane, na istom mjestu gdje se znači vidi i ovaj prvi, na istom tom mjestu kada bude transferirano vidjet će se i ovaj dokument. Da, evo, kao što je Kristijan rekao. Dakle, ovdje onaj ko želi može također za mislim da je 10 dolara cijena tražiti i papirnati oblik znači certifikata o svojim dionicama i on otprilike izgleda ovako i dođe na kućnu adresu za 2-3 tjedna. I ovdje vidimo isto tako i ekstrakt ili izvod iz registra tih naših dionica sa popisom koji se isto može dobiti u back office. Ovdje je još jedna zanimljiva adresa www.isin.org gdje sve kompanije koje su izlistane na burzama svjetskim, znači
i one koje to namjeravaju biti su tamo popisane, među njima je i Skyway, znači u smislu znači, onih potencijalnih kandidata i koji provode znači, sve aktivnosti potrebne za izlazak na vanjsku burzu dionica. Tu ćemo vidjeti neke renomirane kompanije ili sve kompanije koje su izašle sa svojim dionicama na burzi. I ovdje malo za razmišljanje, ko je 2010. kupio Bitcoin za 10.000 dolara, danas ima puno više nego što ovdje piše, to više ne mogu ni izračunati jer svaki dan ta cijena ide gore, ponekad malo i pada, ali u principu stalno raste. Evo Apple je prije 27 godina 100 dolara, znači ko je uložio 100 dolara u Apple, danas bi imao 460.000 dolara. Ako uložio 10.000 dolara, danas bi imao 46 miliona dolara. Primjer 2020. godine, da cijena Skyway dionice bude barem 15 dolara, može biti i puno više. I ako uzmemo nekakav primjer današnjeg paketa od 1000 dolara, 10 rata po 100 dolara mjesečno, to je 95.000 dionica, puta tih 15 dolara, to je 1.425.000 dolara. Kažu da će dividenda biti od možda 3-4%, evo ovdje je uzet primjer 2%, da bude malo skromnije, pa je to 28.500 dolara ili 20, godišnje ili 2.375 dolara mjesečno, što je jedan solidan prihod, plaća ili mirovina, kako kome, tako da ako neko želi više, onda naravno sa višim paketima može očekivati i neke veće brojke. Evo, znači nismo imali BTC, možda neko je, Bitcoine. Da li smo ulagali u Alibabu, Facebook, Apple? Vjerojatno nismo, možda netko je. Evo, sad imamo priliku sudjelovati u ovom projektu koliko ko može i želi. Tako da, to bi bilo to. Evo sad se već približavamo pomalo i 9 sati, još nije, pa ćemo samo kratko proći i kompenzacijski plan. Dakle, da bi ovo sve, da bi ljudi doznali sve ove informacije o kojima pričamo, neko ih mora i pričati, znači neko mora proširiti tu informaciju i zato Skyway ima, to je Skyway Capital, ima jedan partnerski program u kojem nagrađuje ljude po kompenzacijskom planu za informiranje znači, ljudi oko sebe o ovom projektu i ukoliko naravno neko odluči da se pridruži i da bude investitor, onda na tome ima zasluženu proviziju. Tako imamo i jedan kompenzacijski plan ili partnerski program koji ima 6 karijernih nivoa. To su partner, konzultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Vrlo je jednostavan i učinkovit ovaj partnerski program. Znači, čim se neko upisao kao besplatan član i čim je potpisao i složio se sa pravilima kompenzacijskog plana, prihvatio znači, kompenzacijski plan i partnerski program, on je odmah dobio mogućnost da preko svog linka registrira druge osobe koji mogu biti potencijalni investitori ili suradnici, partneri i samim tim je dobio odmah mogućnost da ima pravo na 15% od investiranog iznosa svoje direktne linije, to je ljudi koje je direktno informirao i upisao, od druge linije 4%, od treće 2% i od četvrte 1%. Znači jako fair, jako korektno, bez ikakvih u stvari uvjeta. Zatim imamo konzultanta, to je osoba koja je u prvoj direktnoj liniji već ima upisane dvije osobe koje su investirale više od 100 dolara i koja je sama investirala 100 dolara. Ona također znači ukupno mora biti ta investicija 300 dolara u svojoj prvoj dubini zajedno s vlastitom investicijom. I ona već ima 5 dubina provizija, kao što vidimo na slici, 15%, 5%, 3%, 2% i 1%. Registracija se ne plaća Johnika. Dakle, registracija je potpuno besplatna. Idemo
Dalje, znači ovdje imamo karijerni nivo lidera. Tu znači već imamo osobe koje su se malo potrudile i ispričale o većem broju osoba, dovela ih na ove webinare gdje ljudi mogu čuti kvalitetne i prave informacije. I ima tri investitora u prvoj liniji od 200 ili više dolara, osobne investicije 200 dolara i ukupno investicije sa prvom dubinom ili prvom linijom 2000 dolara, tada se nalazi na karijernoj poziciji lidera, ima 6 dubina, znači provizije, 15%, 7%, 5%, 3%, 2% i 1%. Nakon toga nam ide karijerni level mastera. To je znači osoba koja ima osobne investicije minimalno 1000 dolara, koja ima tri lidera u svojoj direktnoj liniji ili prvoj, znači, liniji preporučivanja i koja ima ukupnu investiciju iz svoje prve linije zajedno sa svojom investicijom 5000 dolara ili više i ima pravo na proviziju i bonus do devete dubine po ovim postocima kako su napisani, imamo ih i u, znači, i na našem back office. Znači 15%, 7, 5, 4, 3, 1 i 7 do 9 dubina 0,5%. Zatim imamo eksperta koji ima 3 mastera, minimalna svoja ulaganja 5000 dolara, zajedno sa prvom linijom minimalno 10.000 dolara. Jedan od mastera može biti i da nije direktni nego negdje u dubini te master linije i tada dobiva još od 10. do 20. dubine 0,3%. Pravo, znači na proviziju od 0,3%. I top ekspert koji ima 3 eksperta, minimalnog osobnog ulaganja 10.000 dolara, ukupnog ulaganja sa prvom svojom linijom 30.000 dolara i isto tako jedan taj ekspert može biti i negdje u dubini, ne moraju svi biti znači direktni, dvojica su direktni, jedan može biti negdje u dubini i dobiva još dodatno 10 do 24. dubine, znači od 20. do 24. dubine još 0,1% i sudjelovanje u ukupnom nekom poolu, bazenu ili bonusu, znači ukupnom profitu kompanije koji se dijeli na broj top eksperata. Ovdje imamo tablicu koja isto tako u stvari ukratko prikazuje sve ovo što sam sad rekao. I imamo na kraju još jedan bonus koji se tiče samo prve direktne linije. Znači radi se o broju uplata paketa u prvoj direktnoj liniji koju imamo u toku jednog mjeseca, znači u toku 30 dana. Ako ih ima više od, ako ih ima 5 ili više, onda dobivamo dodatni 1%, pa nije više 15% nego 16%. I isto tako primjenjuje se unatrag na ove 4, znači uplate prije toga, znači sve uplate idu onda po 16%. Ukoliko je u toku tog mjeseca preko 10 uplata, 10 ili više, tada je još dodatno 1%, opet se znači to odnosi i na sve ove uplate prije toga, što je vrlo fair, i to onda znači iznosi 17%. I ako imamo u toku jednog mjeseca 20 ili više uplata, tada još jedan dodatni postotak što iznosi 18% za sve karijerne levele do lidera, a budući da do mastera, a budući da ekspert ima 16%, a top ekspert 17%, onda oni imaju ukupno mogu imati 19 i 20% kad se doda ovih 3% ekstra, kad se zadovolje ovi uvjeti. Tako da to je to. Evo, i to bi ukratko bilo sve, to je partnerski program. Ono što bi još možda je rekao, da, a to govorimo i na svakom ovom webinaru, znači jako interesantna je ta stvar što Skyway namjerava izaći početkom 4. mjeseca sa svojom kriptovalutom i prati trendove u tom smjeru. Znamo da je to po svemu sudeći i po svemu što se događa budućnost transakcijskog plaćanja ili transakcijsko plaćanje budućnosti. On ima jedan izuzetan projekt i sigurno da taj projekt zaslužuje jednu takvu valutu. Ideja je da se u svim vozilima i na svim putovanjima moći će se plaćati sa tom kriptovalutom.
a osim toga isto tako i svi drugi servisi koji će ići preko Skyway-a, isto tako će se moći znači, plaćati i koristiti ta kriptovaluta. Već se duže vrijeme radi na njezinom razvoju, angažirani su kvalitetni i dobri stručnjaci i informacije o tome koje budemo dobivali ćemo redovno objavljivati na ovakvim webinarima. Ono što je bitno, znači ono što sad već znamo, a to je da možemo i dio ili jedan određeni postotak ovih dionica koje imamo, ako to budemo željeli, zamijeniti i za tu kriptovalutu i svako od nas će odlučiti znači, koliki dio i da li će dio svojih dionica znači, zamijeniti za tu kriptovalutu koja bi po kažem, saznanjima i po iskustvu ljudi koji možda malo više prate to područje, moglo bi se očekivati s obzirom na ovakav projekt i interes ljudi po svijetu za ovakav projekt, moglo bi se očekivati vrlo velika stabilnost i rast te valute kada ona krene i kad izađe na tržište. Naravno, postojat će i paketi i moći će se kupiti vjerojatno i za znači standardnu fiat valutu, za novac, za dolare. Bit će ponuđeni neki paketi prije izlaženja na inicijalnu ponudu dionica, ali o tome svemu, mislim da je sve to jako zanimljivo, o tom svemu ćemo još čuti kad budemo imali još točnije informacije. Evo, to je što se tiče toga. Mislim da bi to bilo za sad sve za ovaj webinar. Osim, evo, imamo još na kraju neke zanimljive informacije, neke zanimljive stvari koje su nam došle u smislu opisivanja vozila, tehnologije i nekakvih karakteristika Skyway, ajmo reći sustava, tehnologije i vozila, jedan PDF dokument, pa ću vam ja to link prebaciti ovdje u chat da možete pogledati o čemu se radi. Evo, samo malo. Evo, to je to. U PDF dokumentu je tako da se može skinuti na računalo i na miru pogledati. Ima dosta zanimljivih, lijepih slika i zanimljivih informacija o Skywayu. I o tehnologiji, i o vozilima, znači o karakteristikama. Evo, ja bih s tim završio večerašnji webinar. Zahvaljujem se svima koji ste slušali. Nadam se da vam je bilo dobro i da ste zadovoljni sa izlaganjem. Evo, ja vam želim ugodan nastavak večeri i laku noć.